To je jedna lijepa fraza. Ja ne bih rekao dom koji nikada ne umire, ali ja ću to pokušati krajnje jednostavno reći. Predstavnički, zastupnički dom je tijelo u kojem se debatiraju, raspravljaju nacrti zakona i u kojem se donosi legislativa. Senat je drugi dom parlamenta, kongresa, koji to potvrđuje ili ne potvrđuje. Dakle, predsjednik ako hoće imati punu slobodu ostvarivanja svoje politike, ne zaboravimo, Amerika ima predsjednički sistem i predsjednik može voditi svoju politiku, ali samo uz podršku kongresa. Dakle, ako on hoće imati punu slobodu provođenja svoje politike, onda njegova stranka mora imati većinu i u zastupničkom domu i u senatu. Sada ćemo imati najvjerojatnije situaciju da će republikanci imati većinu u zastupničkom domu, što znači da je Biden ne do kraja onemogućen, ali bitno skučen u mogućnosti donošenja zakona koje bi želio kao potporu u realizaciji one politike kakvu on želi dobiti, a ovisno o tome kakav će biti konačni rezultat izbora za Senat, ovisi da li će on uopće moći, da tako kažem, vladati, ili će biti ograničen na to da donosi predsjedničke uredbe, dekrete, što može u nekim slučajevima, ali to ga u svakom slučaju u iduće 2 godine čini ograničeno efektivnije i efikasnim američkim predsjednikom. Pravi pobjednik i po onome što je do sada izbrojeno jest republikanska stranka, jer je ona uspjela dobiti većinu u predstavničkom zastupničkom domu kongresa, a to znači da su republikanci oni koji će u budućnosti odlučivati o tome koji će se zakoni i kakvi zakoni donositi ili se neće donositi. U Senatu je potpuno izjednačeno, zadnje što sam vidio rezultat je bilo 48-48, to je potpuno u skladu s predviđanjima. I kako god stvari okrenuli, predsjednik Biden je nakon ovakvog rezultata, neću reći potpuno onemogućen, ali vrlo skučen u svojoj mogućnosti djelovanja. Dakle, u jednoj rečenici odgovor na vaše pitanje, dobitnik su republikanci, gubitnik su demokrati.